Hvaljeni Isus i Marija, dragi pratitelji YouTube kanala Udruge Hrvatska za život. U ovom trećem videu upoznat ćete jednu posebnu i prekrasnu mladu damu koju je Gospodin rezervirao samo za trudnice. Riječ je o našoj Dijani Brozović. Dijana je voditeljica Centra za život u gradu Zagrebu, kao i voditeljica tima za trudnice Nisi sama. Nisi sama su dvije riječi koje su do sada kroz djelovanje naše Udruge Hrvatska za život spasile najveći broj života. Upoznajmo Dijanu. Hvaljeni Isus i Marija, moje ime je Dijana Brozović i ja sam voditeljica tima za trudnice Nisi sama koji djeluje unutar Udruge Hrvatska za život. Također sam i koordinatorica centara za život u Hrvatskoj. Trenutno imamo otvorenih 6 centara za život. To je u gradu Zagrebu, u Zadru, Splitu, Slavonskom Brodu, u Vinkovcima i evo najnovije otvoreno u Križevcima. Trenutno se nalazimo u jednom od centara za život u gradu Zagrebu, to je ujedno i prvi otvoreni centar za život. Evo, upravo ovi prostori su prostori kojima primamo naše majke, trudnice koje razmišljaju o pobačaju, obitelji kojima je potrebna bilo kakva vrsta pomoći. Tako da evo, u ovom prostoru ćemo i predstaviti ovaj naš program Tim za trudnice Nisi sama. Tim za trudnice djeluje od 2014. godine, od kad je pokrenuta i udruga u Hrvatskoj. Nekako kako smo krenuli s inicijativom 40 dana za život našim bdjenjima pred bolnicama, tako smo uvidjeli da trebamo nešto što ćemo pomoći, što ćemo ponuditi trudnicama i majkama koje nam se jave, koje razmišljaju o pobačaju, tako da smo pokrenuli ovaj tim za trudnice. Možda ste primijetili, tim za trudnice se naziva Nisi sama iz razloga što upravo te dvije riječi su spasile najveći broj života. Evo, to bih vam i potkrijepila jednim primjerom. Naime, prije nekoliko mjeseci javila nam se jedna gospođa čija susjeda je bila trudna i imala je dogovoreni termin za pobačaj sljedećeg dana. Tako da nam se javila za pomoć i dala sam joj moj kontakt broj, ona je dala svojoj susjedi i ta djevojka koja je bila trudna nazvala me doslovce 5 minuta prije zakazanog termina za pobačaj. I u tih 5 minuta uspjela sam joj reći da neće biti sama, da ćemo biti uz nju, da ćemo joj pomoći na sve načine koji su joj potrebni. I ona se zahvalila, otišla je na svoj termin. Međutim, nakon par sati me nazvala i rekla je da joj je upravo ta podrška, ta pomoć, te dvije riječi nisi sama su joj bila najveća potpora i razlog zbog kojeg je ona odlučila zadržati svoje dijete. Jer je u tim riječima osjetila da smo zbilja spremni joj pomoći i osjetila je našu iskrenost i povjerenje. Tako da je odlučila zadržati svoje dijete. Ovo je samo jedan od primjera na koji način ove dvije riječi spašavaju života, a jako ih je puno. Često danas u društvu možemo čuti pravo na izbor i to već postaje kao jedna i floskula. Međutim, te žene koje se nalaze u teškim životnim situacijama, nažalost, nemaju drugog izbora osim pobačaja. Ako im njihove obitelji i okolina okrenu leđa i svi su za to da ona pobaci, ako ona sama nema dovoljno mogućnosti, bilo ekonomskih ili bilo kakvih drugih, one često im ostaje pobačaj kao jedini izbor. A evo, mi im želimo ponuditi opciju da mogu zadržati svoje dijete i da mogu dostojanstveno živjeti i odgajati svoje dijete. Kroz tim za trudnice pomažemo im na različite načine. Plaćanjem stanarina i režija, pomažemo im i s poklon bonovima za hranu,
higijenskim potrepštinama, svime onime što im je potrebno za dijete, od krevetića, kolica, odjeće, vlažnih maramica, sve ono što im treba za dijete, evo ovdje kod nas u Centru za život mogu primiti. To im jako puno znači. Ta podrška je jedna od najvažnijih podrška koje im pružamo. Međutim, to nije jedini oblik pomoći koji im pružamo. Tu smo za njih i na sve druge načine, bilo duhovno, moralno, psihološki, na koji god način evo im je potrebno, tako im pristupamo. Naime, prvi puta kad dođu kod nas na razgovor, često dođu upravo u ovaj prostor i na tom prvom razgovoru gledamo koji su uopće razlozi zbog kojih žena se odlučuje za pobačaj i prema tome kreiramo dalje pomoć koja je potrebna. Imamo i cijeli niz stručnjaka koji su nam na raspolaganju za bilo koju potrebu, od ginekologa, pravnika, socijalnih radnika, psihologa, pedijatara. Evo, zbilja ljudi različitih zanimanja, struka nude nam svoju pomoć i žele biti tu za te trudnice i majke koje se nalaze u teškim životnim situacijama. Međutim, to nije jedini oblik pomoći koji im pružamo. Naš cilj nije da majke ovise bilo o našoj podršci, pomoći ili bilo čijoj drugoj. Naš cilj je da se te majke osamostale, da mogu samostalno živjeti i odgajati svoju djecu. Tako da majkama potičemo ih i na školovanje, bilo da završe ili nekakav tečaj ili večernju školu, evo, bilo što će im pomoći da se kasnije lakše zaposle. Ponosni smo i na to što evo i nekoliko naših majki je uspjelo završiti fakultet uz dijete. Tako da evo, ja nekako volim reći da majke zbilja mogu puno više nego što misle i čak vjerujem da majke imaju nekakvu i nadnaravnu snagu koja im je dana upravo kroz dijete kao motivacija da se još više bore, da još više ustraju i da ne posustanu u životu. Kao primjer tome imamo jednu majku koja se nalazila u jako teškoj životnoj situaciji. U trenutku kada je ostala trudna, nije vidjela nikakav smisao svog života. Međutim, dijete njoj je došlo zbilja u pravom trenutku i dijete je na neki način njoj spasilo život. Bila je prisiljena na pobačaj od strane svoje obitelji, međutim ona je zbilja i htjela roditi to dijete jer je u tom djetetu vidjela smisao svog života. Odustala je od pobačaja, zadržala je svoje dijete i to je majka koja je u trudnoći završila srednju školu, kasnije je završila i maturu, upisala je fakultet i uz dijete je radila i završila fakultet. Tako da evo, nema toga što jedna majka ne može učiniti i ja vjerujem da svaka majka koja se odluči zadržati svoje dijete itekako ima snage jer ta snaga dolazi upravo iz tog jednog novog života koji je podarila svom djetetu. Trenutno pomažemo 56 obitelji u Hrvatskoj, međutim ta brojka se iz dana u dan mijenja. Svaki dan primamo nove obitelji nam se javljaju za pomoć. Nažalost, evo trenutno teška je financijska situacija i u našoj zemlji, tako da sve je teže odgajati djecu, financije su sve veći problem da se obitelji odlučuju na još jedno dijete, tako da evo kroz naš rad majke ipak odlučuju zadržati dijete i evo ta brojka od tih 56 obitelji svakog dana se mijenja jer neke obitelji se osamostale i nije im potrebna više toliko naša materijalna pomoć, a nove obitelji dolaze. Međutim, sve te obitelji i dalje ostaju tu sa nama
Mi volimo reći da djelujemo kao jedna velika obitelj. Sve ove obitelji kojima smo pomagali u trenutku kada smo tek krenuli s udrugom, s inicijativom, još uvijek su tu uz nas, još uvijek smo u kontaktu, još uvijek se čujemo i oni znaju da u bilo kojem trenutku im je potrebna pomoć i dalje mogu računati na nas, mogu nas pitati, mogu nam se javiti. Tako da evo zbilja jesmo jedna velika obitelj koja sad broji već više od 160 obitelji. Naime, to je brojka koja je 160 je spašenih života od početka djelovanja inicijative, tako da evo, ta brojka sve veća i veća. Za kraj ispričala bih vam još jedno svjedočanstvo jedne majke koja je se susrela s moliteljima ispred bolnice i tada je bila srednjoškolka. Naime, kad je vidjela molitelje, dobacila im je jako ružne riječi i mislila je kako ti ljudi maltretiraju žene, kako oni nisu dobri, kako diskriminiraju. Međutim, 3 godine nakon tog njezinog susreta ona je ostala trudna i zakazala je termin za pobačaj. Odlučila je pobaciti svoje dijete iz razloga što nije imala podršku svojih bližnjih niti samog partnera. Međutim, sjetila se onih molitelja koje je vrijeđala ispred bolnice i odlučila nam se javiti. Došla je u Centar za život kod nas vidjeti što ćemo joj mi to točno reći, kako ćemo joj pristupiti. Očekivala je da ćemo joj pristupiti s nekom vrstom osude, da ćemo je osuditi zbog tog što želi učiniti, da ćemo mi biti ti koji će držati nekakav monolog i da će ona samo slušati. Međutim, iznenadila se kada je došla u Centar za život da je dobila prvo zagrljaj i da ju je netko po prvi puta iskreno pitao kako je i što se događa s njom u životu. Iznenadila se što već na tom prvom susretu je osjetila to povjerenje i ispričala nam cijelu svoju životnu priču. Sve ono kroz što je ona prolazila, kroz svoje djetinjstvo, sve nekakve poteškoće s kojima se ona nosila i iznenadilo ju je što evo, je to dio njezinog života koji nikada nikome nije ispričala, a evo nama je ispričala već na prvom susretu. Sljedećeg dana otišli smo skupa i na pregled kod ginekologa i čula je otkucaje srca svog djeteta. I to je bio trenutak kada je ona odlučila zadržati svoje dijete, prihvatiti našu pomoć, našu podršku. I dok smo odlazile s tog pregleda, pitala me zašto to radimo, zašto smo tu za nju, a uopće ju ne poznajemo, zašto nam je toliko stalo do nje i njezinog djeteta. I ta ljubav koju smo joj pružili nju je iznenadila i evo, na neki način rastopila njezino srce i ona je odlučila pružiti priliku svome djetetu. Evo, to je isto jedan od primjera, a mogli bismo vam ispričati jako puno ovakvih životnih priča. Želim vam zahvaliti svima na molitvenoj podršci, na financijskoj podršci, jer bez vaše podrške i molitvene i financijske mi ne bismo mogli na ovakav način djelovati, ne bismo mogli pružiti ovim majkama sve ovo što im pružamo, svu ovu podršku koja im je potrebna. I evo, od srca vam hvala u ime svih majki, u ime sve spašene dječice. Evo, i oni su vam zbilja zahvalni na svemu što činite za njih. Vaše malo nekome je zbilja puno. Vaših 5 minuta možda molitve pred bolnicama nekome zbilja može spasiti život. Vaših evo nešto novaca što odvojite za udrugu nekome jako puno znači. Hvala vam od srca i želim vam Božji blagoslov.
U ovom ste videu upoznali našu Dijanu i rad Centra za život u gradu Zagrebu. Centara za život imamo nekoliko diljem Hrvatske. Ukoliko se i sami možda nalazite u ovoj životnoj poteškoći, dvojite oko toga učiniti pobačaj ili ne, apeliramo nikako. Postoje osobe kojima je stalo, zbog kojih niste sami i koji će vam rado pomoći. Slobodno nam se javite.